trebamo napraviti program u koji ćemo unijeti neki broj, a program će ispisati sve parne brojeve od broja 2 pa do tog broja. Pa ćemo to ovako napraviti. Prvo trebamo varijablu u koju će korisnik unijeti određeni broj. Pa evo, to će biti varijabla n. N jednako je int. Int znači da je unesen broj, a ne neka riječ, recimo. Input, to znači da unosimo nešto. I zatvorimo obje zagrade. Tu možemo napisati tekst koji će se prikazati korisniku kod unosa. Recimo ovako. Unesi broj. Tako. Da korisnik zna šta treba napraviti. Zatim ćemo napraviti for i, znači za novu varijablu i, in range 1,n napravi sljedeće. Znači, on će i mu je trenutno, znači kada krene vršiti program, 1. I on će ponoviti unutar sebe iza što napišemo, sve koliko puta dok ne dođe do n. Ako je n 300, on će od 1 do 300, znači 299 puta ponoviti program. Znači ide od broja 1, koji mu je tu zadan, do broja n. Svaki put kada ga bude ponavljao, treba imati if i posto 2 jednako 0. Šta to znači? Ovo je ostatak kod cijelobrojnog dijeljenja za računanje. Znači, ako je i podijeljeno sa 2, ima ostatak 0. Znači, ako je kod dijeljenja cijelobrojnog i sa 2, ostatka nema, odnosno ostatak je 0, jednak 0, onda će se sljedeća naredba izvršiti. Ako ostatak nije jednak 0, onda if uvjet nije ispunjen i neće se izvršiti. Znači, ovo će nam osigurati da ispisuje samo parne brojeve. I šta treba napisati? Treba ispisati te brojeve. Print i. Znači, ispisuje taj i. Sada, pošto će to raditi od 1 do broja n, za 1 će nas uvijek uskratiti, pa ćemo ovdje dodati još jedan n jednako je n plus 1. Tako da recimo, vidit ćeš. Idemo okrenuti program. U redu. Unesi broj. Evo, recimo da ćemo unijeti broj 4. 2 i 4. Znači, prvo uneseni broj je 4. Doda 1, to je 5. Od 1 do 5, znači ponovit će 4 puta to. Svaki put će i podijeliti sa 2. U prvom slučaju i će biti 1. Jel tako? Od 1 kreće. Znači i 1 podijeljeno na 2 je 0. I ne ispisuje ništa. 1 podijeljeno na 1 podijeljeno na 2 je 0. I ostatak cijelobrojnog dijeljenja imamo. Znači on ne radi ništa. Dalje. I postaje 2. 2 podijeljeno na 2 je 1. I nema ostatka cijelobrojnog dijeljenja, znači 2 će broj ispisati. 3 ima ostatka, neće ispisati. 4 nema ostatka, ispisat će. Idemo probati sad sa nekim drugim brojem, samo da vidim.
Recimo da upišemo broj 5. Opet će upisati 2 i 4 jer 5 nije djeljiv sa 2. Druga varijanta koju sam mislio je da upisuje onoliko parnih brojeva koliko mi tu napišemo. Tako sam ja pročitao iz zadatka. Onda ćemo n samo pomnožiti sa 2. Tako da recimo kad unesem ovako će nam unijet ispisati samo parne brojeva. Znači ispisat će svaki drugi broj. Ako to pomnožimo sa 2, on će ispisati duplo više brojeva. Znači ispisat će točan broj brojeva koji trebamo. Evo recimo unesi broj 3 i sad će ispisati 3 parna broja. 2, 4, 6. Idemo ponovo pokrenuti. Evo, unećemo recimo 6. Sad će ispisati 6 parnih brojeva. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ja ne znam kako bi više objasnio ovako, samo uživo možda. Eto.